We know that in Mr. Borov we have a warrior of the club who is ready to help us, and definitely we will not bring just to someone to bring. So if we will have a new coach, we will have it in quite a short time. Nikoličius više nije sportski direktor Hajduka. Novim imenovanjem na mjesto sportskog direktora bi trebalo dobiti i konačnu potvrdu sljedeći tjedan. Kao što ste već pročitali, na tu poziciju sljeće Nikola Kalinić. Jučer na utakmici Hajduka i Lokomotive Toma Bašić gledao je utakmicu sa tribina. To se moglo također uočiti u prijenosu Hajduka na klupskoj televiziji. Nikoličiusu želimo puno sreće, uspjeha u budućem poslu. Kalinić je sada tu da Hajduk promijeni u pozitivnom smislu, igračima ponekim da nogu, a ostalima popriča. Ne usmljamo da će Brekalo ostati ako mu se ponudi dobar ugovor i ambicije, a za Perišića znamo i njegov 1+1 ugovor koji mnogi zaboravljaju. U svakom slučaju, Nikoli sretno, a njegovom bivšem kolegi svako dobro.